Braće i sestre, dragi mladi, evo rekao sam na početku da danas slavimo blagdan obraćenje svetoga Pavla. Što mi danas možemo naučiti od njega? Možemo jako puno. Sveti Pavao je bio veliki, veliki evangelizator. Tri puta je obišao svoje misije, ustanovio mnoge crkve, mnoge osokolio i za Krista na kraju život predao. Jako se puno o njemu može govoriti, ali mi ćemo probati sažeti u nekoliko točki. Prije svega, Sveti Pavao je bio čovjek od akcije. Dakle, on je djelovao. Ja mislim da nekada u našim životima duhovna lijenost puno toga usporava. I teško nam se nekada angažirati, pokrenuti, za bilo što da napravimo. Da li u svom privatnom životu, za svoj posao, fakultet, a ne moram ni govoriti o vjeri, a kamo li nešto da radiš besplatno za Boga, da se nesebično daješ, od tog smo još puno daleko. I prvo što možemo vidjeti od njega, čovjek akcije, ne miruje. Što on radi? Prati sve. Onu braću, one, znate da je napisao, da se kaže da je s njegovih 14 poslanica, u njima možemo vidjeti onu crkvu u Korintu koja ima probleme, dakle, Sveti Pavao intervenira. Tamo se nisu mogli složiti bogati i siromašni i on tu intervenira da to promijeni. Kod Galačana je drugi problem. Oni opet ne znaju da li se više trebaju držati Mojsijevog zakona, da li se trebaju obrezivati, on intervenira. Kod Solunjana treba i ohrabrivati, govori, moraju biti ustrajni u vjeri, u iščekivanju gospodina. Onda Filimonu govori da treba oprostiti i drugoga brata, Onezima prihvatiti kao svoga brata, ne više gledat ga kao roba. Dakle, i svi ti njegovih poslanica, kada idemo gledat, vidimo da je bio čovjek koji je sve pratio, intervenirao i nije mirovao. Dobro je razumjeti sada tri stvari na čemu je on sve temeljio. A to smo vidjeli sad iz ovih poslanica. Otvorenost, neisključivost, otvorenost prema svima. Zašto to kažem? Zato što Sveti Pavao je komunicirao sa svima, ne samo s ovima koji su bili njegove crkve uspostavljeni. Komunicirao je sa judeo-židovima koji su imali totalno drugu teologiju, nije odustajao od njih. Bio je otvoren prema svakom čovjeku, pa čak i onom najvećem neprijatelju. Ako je u njemu mogao pronaći barem malo zrno nekakvog optimizma, da tog čovjeka obrati. Što mi radimo često danas? Mi isključujemo ljude. Mi iz crkve nekada to radimo. Isključujemo druge. Osuđujemo druge. Ko je ovdje, ko nije, ko ima pravo, ko ne. Mi svijet, nekada imamo osjećaj da kršćani, vjernici, dijelimo na crno i bijelo. Dakle, ne dopuštamo si prigodu upoznati drugoga. Da li mi, braćo i sestre, koji smo vjernici, vidimo zaista u svim osobama koji nisu naši istomišljenici, koji nisu katolici, koji su možda rubni katolici, koji su možda druge vjeroispovijesti, koji su možda ateisti, kakva vam je komunikacija s njima? Da li smo napravili zid? Još znamo osuđivati one koji komuniciraju i grade mostove s takvim ljudima. A Sveti Pavao je tu dobro znao iskoristiti. Kažem, sa judeokršćanima, sa židovima, s kim god mogao, s Rimljanima je komunicirao. Na trgovima, u sinagogi, gdje god je mogao. Areopag, sjetite se, ulazi tamo gdje ljudi štuju druge bogove. Kad je vidio da štuju poganske bogove, nije ih napao,
Nije rekao, ovo završio da u paklu, nego je razmišljao mudro i postavlja im pitanje, kojeg Boga vi to častite? Ulazi u dijalog. Nama fali danas dijalog. Zašto je Sveti Pavao bio otvoren drugima i znao iščupati iz njih najbolje i osnovati tolike crkve i evangelizirati tolike osobe? Jer je bio otvoren. S drugu stranu, on je osobno imao iskustvo Boga. Nije ga mogao poljuljati tuđi bogovi koje su oni štovali. Nisu mu ni drugi mogli prodati drugu mudrost kad je čovjek završio sve tadašnje škole. Ali je strpljivo bio otvoren prema svima. Opasno je kada mi danas dijelimo se na vjernike i nevjernike. Kada osuđujemo one koji su se obratili. Vidi, kaže, šta će ona u crkvi, znam ga ja do juče kakav je bio. Je li to Pavlov duh? Je li to kršćanski duh? Nije. To je tvoj sebični. Nećete vjerovati, ja onako primjećujem, ja ću to slobodno reći, ko svećenik ovo, iz moje perspektive, da imamo pasivno aktivne katolike koji osuđuju druge, koji napadaju druge u ime vjere. I oni misle, valjda sve što su ažurni u napadu na druge, da im je vjera veća. To je kontra ljudi. Onaj ko osuđuje, napada druge, koji je rigorozan, koji ne zna komunicirati, koji se ukopava u rovove, ja, mi, oni, to nije duh kršćanstva. To Pavao nije radio, nego je bio otvoren u dijalogu sa svima. Ne može kršćanin, pravi Kristov učenik, prezirati drugoga. Ne samo da isključujemo druge, mi smo još dužni u drugome s kojim smo u dijalogu pobuditi želju za Kristom, za dobrim. Ma ne mora svaka naša komunikacija s nekim biti obraćenje u crkvu. Ako mi kao katolici vjernici u komunikaciji s drugima ostavimo dobar, normalan, zdrav dojam na nekoga, već smo evangelizirali. Već smo učinili nešto. Ako osobe koje mi susrećemo svakodnevno na poslu, fakultetu, u životu, ne okreću glavu od nas i ne kažu, evo, opet oni sektaša, onda smo na dobrom putu. Meni je zanimljivo, zato sam i rekao da imamo ovo pasivno, agresivne napadaje, to se vidi sad unutar crkve, trenutno je trend od pojedinaca. Njima nije problem ni nas svećenike napadati, pljuvati. Nije im to problem. I sve u ime vjere, u ime Krista. To nije Kristov duh. On ne isključuje, on ne osuđuje i to je možda prvo što možemo od Pavla naučiti večeras, biti otvoreni prema svakome. Jer svi hodimo prema istome. Svi smo mi braća i sestre. I zato je to Svetom Pavlu bilo bitno. I nije mu bilo teško dati sebe totalno, do kraja. A zašto? Uvijek imao misiju. Sjetite se, čuli ste izvještaj kad ga Bog pozvao. Pitao je što hoćeš od mene. Pavao jedan put kad je prihvatio svoj poziv, uvijek je imao to na pameti. Krista svima nositi, svima svjedočiti. I to je poruka svima nama danas. Opuštenost malo u vjeri. Neka taj Krist kojega ti imaš bude vidljiv u tvojim očima. Neka iz tvojih očiju bude malo milosrđa. Neka taj Krist kojega ti svjedočiš drugima govori, bude prisutan u tvojim riječima. Neka taj Krist kojega ti moliš kontrolira malo tvoj jezik kod osuđivanja, kod kritiziranja. Neka te zahvati malo Kristov duh, pa onda govori Božje riječi. Nemoj biti u službi vragu i đavlu i unositi razdor. Kako je Sveti Pavao
ubio se, piši poslanice onoj crkvi, piši onoj, umiruj situaciju, spašavaj ove, ove ohrabruj, ove tješi. Čovjek akcije. Jesmo li ti i ja vjernici od akcije? Kad čujemo da neko tako loše govori protiv Kristovog tijela crkve, jesmo li mi ti koji umirujemo, spašavamo, govorimo istinu, zauzimamo se ili se priključimo, wow, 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 da ne kažem lajanje. Tako se neki ponašaju. Je li mi tu doprinosimo tijelu Kristovu ili mi to Krista ubijamo? I nismo li onda pasivno aktivni oni vjernici, blokirani, zatvoreni, koji napadaju druge, a nisu otvoreni drugima, da ih pridobijemo? To je Pavao radio. Otvori se drugima da ih pridobiješ. Danas svećenik, ako je malo otvoreniji, ako ga vidiš s mladima, ako ga vidiš s ovim, ako ga vidiš s ovim, eno ga, kaže, vakav nakav. Gdje smo mi došli do vas? Pola vas sam našao u kafićima. Ali isti takvi koji me vide u kafiću će reći, šta će pop u kafiću, šta će pop na TikToku, šta će pop u auto, šta će pop ovo. Kaže sveti Pavao, svima sam sve. Mislim današnji svećenik i današnji vjernik. Treba biti svima sam sve. Ovdje vas je puno iz molitvenih zajednica i pokreta. Otvoreno, sunca draga. Nemojte se zatvoriti u svoje zajednice. Sveti Pavao je osnivao zajednice, ali da budu evangelizacijske otvorene prema drugima i te zajednice koje rastaju, da primaju druge članove, da ih pridobiju za Krista. E onda je to Pavlov duh. Što je drugo što možemo od njega naučiti? Je li neko izmolio Pavlovo obraćenje? Je li Pavao slušao neku debatu, raspravu, teološku, pa se obratio? Je li čitao neku knjigu ili devetnicu? Kod Pavla vidimo obraćenje, intervenciju čistu Božju. Zaustavlja svog protivnika. Ruši ga, pada. Gorljivog mrzitelja kršćana. Gorljivog mrzitelja Isusa. Isus ga sam zaustavlja i ruši ga. Ovo kada čitamo da je pao na tlo, možemo simbolično gledati da je pao ne samo fizički ovako, nego je pao u svojim svetonazorima, jer je bio učen, jer je bio uvjeren da radi dobru stvar za Boga. Progonit kršćane, to je dobra stvar za Boga. Tako je branio Mojsijev zakon, tako je branio židovstvo. Taj pad nije simboliziran samo fizički, nego i to da je pao sa svih svojih svjetonazora, da mu se, što kažu, izmaklo tlo pod nogama. Od one sigurnosti, od onog učenog čovjeka, od onog gorljivog progonitelja, odjednom padaš slijep. Što je nama, dragi mladi, najgore u životu kada isto ovako saznamo? I to mnogi grešnici uvijek svjedoče u svojim svjedočanstvima kada se obrate. I svi mi imamo te epizode života i neki ih ponavljamo, nažalost, još uvijek svi učimo. Ovo isto kada padnemo. Kada se srušimo sa naših nekih svjetonazora i nečega što smo mi mislili da je dobro i onda shvatimo, da smo mi sve krivo radili. Da smo se žrtvovali, borili, davali za nešto što nema smisla. I zamislite taj osjećaj Pavlu kako mu je bilo. Kad je izgubio tlo pod nogama, znači slijep si, zapravo shvatio si da si slijepo sve radio. I ta sljepoća i tama tog trenutka ima svoju simboliku u svima nama. Kad dođemo u te trenutke tame i vidimo, gdje je sad izlaz? Sve ono što sam radio je borio se, svačam, Gospodin mi pokazao
to nije dobro. Zamislite taj osjećaj. I tu je zanimljivo kako Bog ima svoje naume sa svakim od nas. A gdje mi onda opet tu griješimo? Umjesto da se uvijek divimo toj Božjoj intervenciji u životu svetog Pavla, koji jednog gorljivog grešnika može obratiti u revnog evangelizatora, vidimo djelovanje milosti Božje na svoj način Bogu poznata. Taj dar vjere koji je Pavao tada dobio, svi mi dobijamo po milosti Duha Svetoga dar vjere. Zašto onda mi tu Božju volju i taj milosni dar želimo puno puta kontrolirati? Bog nam daje jedan smjer, mi u drugome. Bog nam vidljivo pokazuje da to što radimo nije dobro, nije za tebe, mi se ljutimo na Boga. A onda, još ako smo u ulozi da možemo i drugima nametnuti Božju volju i grižnju savjesti, to vrlo rado radimo i lako, govoreći one isprazne fraze, pa to je Božja volja, ovo Bog želi za tebe, ovo ti govori ovaj, idi kod one babe, ona će ti reći šta znači ovo, odi tamo, odi gore, odi dolje. Šta mi radimo? Ovdje vidimo čistu Božju intervenciju, milost Duha Svetoga i Bog koji intervenira u svačiji naš život. Gdje piše da se moje tvoje želje, moji i tvoji stavovi moraju podudarati s Božjim? Ako se mi, ja sam prošli put govorio, ako se mi radujemo u Bogu i ako je Gospodin nama na prvom mjestu, onda kaže Sveto pismo, On će nas nadahnjivati pobožnim i dobrim željama. A kada imamo pobožne i dobre želje, one se suobličuju s Božjom voljom. Ali kada mi isto kao vjernici možemo imati sebične želje i volje. I zato se puno puta neke stvari ne ostvaruju. Bog ih želi riješiti na drugačiji način. I Sveti Pavao je imao pouzdanje u Boga, jer je iskusio, sami Bog došao u moj život, intervenirao. Imao je pouzdanje u Boga, u Božju milost i vjeru. Mi to govorimo, ali nekada ne živimo. Sveti Pavao u poslanici Rimljanima kaže, ako je Bog za nas, tko će protiv nas? Tko? Čovjek koji je prošao to i zatvore, i prebijanje, i nema šta ne, on u takvoj situaciji svog života kaže, ako je Bog za nas, tko će protiv nas? Takvo pouzdanje. Jesmo mi takvi? Što mi čujemo danas kod nas? Znači, mi, vjernici, ko da iščekujemo vlastitu smrt. Znači, mi ko da ne iščekujemo drugi Isusov dolazak. Ko da ne živimo u nadi i znamo da je Isus živ i ne kažemo, ako je Bog za nas, ko će protiv nas. Mi se neprestano žalimo na ovo vrijeme. Ovo je najgore. Ovo je najjadnije vrijeme. Kažem, zahvaćeni strahom od ovoga sekularizma, od svega, vidimo samo crno, umjesto da kažemo da imamo ko Sveti Pavao pouzdanje, ako je Bog za nas, ko će protiv nas? A mi u našem riječniku toliko pesimizma, kažem, ko da iščekujemo vlastitu smrt, a ne drugi Isusov dolazak. I onda se tu isto vidi ovo što trebamo naučiti od Svetoga Pavla. Pouzdanje. On je imao pouzdanja, idem, nosim tog Isusa, cijelome svijetu evangelizira sa snagom, ovim uvjerenjem, ako je Bog za mene, pa tko će protiv mene? I mi se kukamo, žalimo na ovo vrijeme. Zašto? Što fali ovom vremenu? Umjesto da se žalimo na ovo vrijeme, trebamo naučiti jednu stvar, a to je iščitavati znakove ovoga vremena, djelovati i intervenirati u ovome vremenu. Ja mislim, ljudi, da je ovo jedan Božji znak. Niste vi ovdje došli što sam vam ja simpatičan ili zbor ili ne znam ko. Duh Sveti vas je potaknuo. Možda vaša potreba, ali kroz to vas Bog potiče da dođete.
Danas u ovom vremenu, kad se govori da nema mladi u crkvi, ja mislim da i ovo iščitavanje vremena gdje vas je ovdje na stotine došlo slušati o Bogu. Mi samo trebamo naučiti gledati pozitivno i znakove vremena u kojem živimo koristiti sve poput svetog Pavla da drugima Boga donesemo, približimo, svjedočimo, molimo ili što god. Umjesto da kukamo kako je loše ovo vrijeme. Nije sjajno, nije bilo sjajno ni u njegovo vrijeme. Neće biti ni ono koje nadolazi, nego naš mentalitet ne može tako razmišljati ako smo Kristovi, nego ono što mi u ovom vremenu možemo napraviti. Treće što možemo naučiti od njega još. Sve što je on radio i činio je stvarno zaista bilo veliko Božje djelo. Kako je svako to Božje djelo išlo preko svetoga Pavla tako jednostavno? Sva ta čuda koje je činio, sva ta hrabrost. Dakle, sveti Pavao je svoj život temeljio na Isusu. Sve mu je bio Isus. Dakle, temeljio je na evanđelju. Srce i duša koje je ispunjeno, natopljeno riječju Božjom evanđeljem, ima snagu da Bog može djelovati preko te osobe. Imam osjećaj da danas imamo kršćane bez Isusa, koji ne temelje svoj život na Kristu. Imate one koji se nazivaju kršćani, a odbacuju teologiju, odbacuju egzegezu svetog pisma, odbacuju nauk. I što smo sveli onda našu vjeru na običnu religiju? I nekim vjernicima je dovoljno da kažu, eto, od svoje religije najviše traže malo blagoslova za svoju obitelj, unučad i djecu i zdravlja. Njima više od njihove religije ne treba. Na čemu se bazira tvoja i moja vjera? Jesmo li mi kristocentrične osobe? To jest da shvaćamo što je Isus navijestio, tko je on i koje milosti po njegovom autoritetu mi dobivamo. Otkud nam odjednom toliki vjernici koji zaobilaze evanđelje, idu prečicama nekakvim? Ne postoje prečice mimo evanđelja. Ne postoje molitvice koje djeluju. Ne postoji samo egzorcizirana sol, voda, molitvice, devetnice bez Isusa. Imamo kršćane koji sve to prakticiraju, ali ne Isusa. Naša vjera mora biti poput Pavlove, bazirana na Isusu, proučavanjem, upijanjem evanđelja, pročitati nešto o njemu, razumjeti nešto o njemu i vidjet ćete kako onda Gospodin drugačije djeluje. Znate da na jednom mjestu, u jednoj poslanici, kad je sveti Pavao vidio da u jednoj od crkava vjernici se udaljuju od evanđelja, a on im piše u jednoj poslanici: dozivam vam, braćo, u pamet evanđelje koje sam vam navijestio. Ako ti čitaš, opslužuješ, živiš po evanđelju, tebi ne trebaju prečice nikakve. Ne moraš iznad toga ništa više tražiti, jer ti si onda našao Krista. Zato se ti Pavo kaže, dozivam vam u pamet evanđelje, ej, da ne odete za onim lakim putem, prečicama, za magijom, astrologijom, vidovitošću, ne znam, gurujima i svim ostalim drugim isceliteljima, zaboravljujući na evanđelje i Isusa. Zanimljivo vam je da u našem pravilu Franjevaca konventualaca mi kad dajemo zavjete, kaže da ako opslužujemo evanđelje, opslužuj evanđelje. Samo to traže naš zavjet, pravilo. Da obslužujemo evanđelje. Ako živiš evanđelje, dovoljno. Sve ti je tamo jasno. Zato, dragi mladi, nemojte tražiti ni vi lak put mimo evanđelja. Krist mora biti u centru naših života. Mi moramo biti kristocentrični, poučeni, natopljeni njegovom riječju ako želimo ga nositi drugima. Što ćeš ti ići drugima pričati ako ne čitaš evanđelje, ne poznaješ Božju riječ? To je rekao jedan svetac.
Tko ne poznaje Sveto pismo, ne poznaje ni Boga. I s čim mi onda idemo prema ljudima? Što da im dadnemo? Sebe, svoje loše, neiskusne savjete. Ali trebamo im dati Krista i dozivati im, kako kaže Sveti Pavao, u pamet riječ Božju. I vidite na kraju da je ohrabrujući ovaj primjer i ovaj blagdan obraćenje Svetoga Pavla. Da Bog, vidite, ni od kog ne odustaje i da svi imamo pravo na to i da Gospodin želi svima pomoći da se na neki način i mi sami obratimo milošću koja dolazi od njega. I ako je obratio onog najvećeg gorljivog progonitelja, može i mene i tebe. I na kraju ću se samo kratko nadovezati, pošto smo u ciklusu predavanja, o ljubavi. Na jedno pitanje koje uvijek pitate, ovi koji prolazite različite prekinute veze, pa imate puno rana. Dragi mladi, rane koje ste zadobili u odnosu ili u nekim odnosima s nekom osobom je znak da niko u ljubavi nije savršen. Rane u nekom odnosu nanijela ti je nesavršena osoba, neko koga si ti izabrao, nekoga koga si ti idealizirao i neko ko te nije ljubio onako kako si ti očekivao. Ako još uvijek voliš tu osobu ili ti je stalo do te osobe, polako, razmisli malo i o njoj. Zašto? Zato što rane imaju jednu posljedicu. Kada smo ranjeni, postajemo sebični. A kada smo sebični, onda se usredotočimo samo na sebe. Kada smo usredotočeni u svojoj boli, u svojim ranama na sebe, isključujemo svaku mogućnost pomirenja s nekom osobom. Molim vas, kad ste ranjeni, ne produbljujte bol lošim riječima. Ne vrijeđajte drugoga. Ne omalovažavajte drugoga. Ne napadajte i ne psujte prema toj osobi. Razmisli da većina ljudi koje vam je nanijela ranu i bol, nanijela vam je iz neznanja. Zato što ta ista osoba u sebi nosi mnoge rane iz svoga djetinjstva koje nikada nije ozdravila. Takve osobe koje ne ozdravljaju svoje rane i koje ne praštaju, u monstrume se pretvaraju. Zato se nemoj čuditi da ti je nanio rane. Jedini put ozdravljenja je opraštanje. Neki će vam reći vrijeme liječi sve. Ne. Praštanje liječi sve, a s vremenskim odmakom lakše ćeš sagledati samo posljedice. Ono što te potičem, oprosti svima ako možeš. Znam da prvo misliš da li je zaslužio, da li je zaslužila. Praštanje je proces ljubavi. I ako možeš, s time ćeš svaku patnju, bol i ranu zacijeliti. Bez obzira da li ćete te odnose ikada obnoviti. Oprosti sebi, oprosti drugome. Mi praštamo, ne zato što to drugi zaslužuje, već zato što mi zaslužujemo mir. Amen.